Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra bavit ćemo se jednim sjajnim festivalom. Ovog puta ne u Karlovcu, ovog puta malo šećemo i malo putujemo do Ogulina. A radi se o festivalu Zelja i meda. Tom prigodom u studiju Trend Radija imamo voditelja LAG Frankopana, gospodina Vladimira Kubelku. Dobro vam jutro. Dobro vam jutro, pozdrav vama, svim slušateljima Radija Trend i TV Trend. Lijepi pozdrav svim žiteljima Karlovačke županije i naravno mojim Ogulincima. Nadam se, pa mogu nas u Ogulinu slušati, mogu paliti stream, mogu gledati televiziju. U svakom slučaju, festival Zelja i meda održava se već petu godinu. Što ste nam pripremili devetog u nedjelju u Ogulinu? Ove godine imamo jako veliki program, obilan, odvijat će se na dvije lokacije. Jedna će biti lokacija na kojoj ćemo koncipirati, odnosno tri lokacije, jedna će biti dve lokacije su nam gdje ćemo se posvetiti našim mladim sugrađanima, a jedna je centralno događanje kod naše Golubice gdje će biti izložbeno prodajni prostor, gdje će biti oko 40-ak izlagača iz, mogu reći, cijele Hrvatske, sad naravno pretežito iz Ličko-senjske županije, odnosno Karlovačke županije, naravno i Zagrebačke, ove što već imamo potvrđene da će nam doći, a vidjet ćemo onda, vjerovatno će biti još zainteresiranih. Evo, odmah na početku pozivam i izlagače i sve sugrađane naše ili županije da dođu, da posjete, vide, bit će dosta događanja o kojima ćemo dosta i reći dalje, pa mislim da će biti interesantan program. Izložbeno prodajna je, tako da znači može se i vidjeti i kupiti, probati naše autohtone specijalitete i naravno negdje oko podneva tradicionalna sarma, besplatna sarma koju dajemo svim izlagačima i posjetiteljima. Omastit brk sa sarma, nema ništa bolje od sarme. Ima još toga za jelo. Zašto ste krenuli u tu priču festivala Zelja i meda? Pa recimo jedan od brendova grada Ogulina je Zelje i poznati smo između ostaloga po Zelju. Neke 2000. godine je krenula zaštita Ogulina, Ogulinac se zove sjeme jedno. Naši su sugrađani poljoprivrednici primijetili da nešto im ne štima oko tog Zelja, neke su gravice veće, manje, bla bla bla, priča koja je već bila u to vrijeme, i onda se je grad Ogulin zajedno sa udrugom proizvođača i prerađivača kiselog zelja pokrenuo projekt jedan koji je traje evo i dan danas o zaštiti Ogulinca kao sjemena. Prošao je dugi niz godina dok se to uspjelo napraviti. U 8. mjesecu 2015. godine dobili smo zaštitu oznaka izvornosti i zemljopisnog porijekla od Europske unije. Bili smo četvrti u Hrvatskoj koji je dobio taj oznaku izvornosti i upravo na bazi toga krenuli smo sa danima Zelja koje su prije 5 godina prenosili u festival Zelja i meda i na taj način smo digli na jedan viši nivo kompletna događanja i naravno cilj nam je dalje podignut na još više i kako smo i pričali prije emisije, da to traje malo duže i sve skupa, malo smo financijski kratki kao i svi, ali nadamo se da će i sljedeće godine, da će ove godine biti odlično, a sljedećih godina i bolje. Ovo sjeme koje ste spomenuli, ako se zasadi na nekom drugom tlu zelje i dalje isto, iste kvalitete? Nije, to je sad malo to je vrlo kompleksna priča. Ogulinska udolina, ajmo reći, Ogulinsko-plačanska udolina ima karakterističnu klimu. Kako klimu, tako i sastav zemljišta je malo specifičan i upravo to pogoduje uzgoju zelja. I ono zelje, ako vam ja dam sjeme Ogulinca, neće nigdje drugdje biti takve kvalitete kakve je kod nas. Velim, najviše se tiče mikroklime, jer s obzirom da su kod nas velike rose. Mm-hmm. I onda... I to paše. I to zelju paše. Naravno, uz normalno ove sve druge procedure. Okej, okay. Zelje su saznali, zašto med? Pa između ostaloga, znači idemo na brendirati ono u čemu smo najjači. Med je isto jedan proizvod koji je, ajmo reći, vrhunske kvalitete, imamo nekoliko vrsta meda i bit je u tome da je isto jedan proizvod kojim se naši
poljoprivrednici intenzivno bave i ajmo promovirati još nešto. Povezat. Evo, čak smo imali nekakvih u suradnji sa profesorom Čogom sa Agronomskog fakulteta su se radili ti projekti. Čak ima jedna sarma s medom, sa peludi. Ja je nažalost nisam probao, ali isto kažu da je to vrhunski specijalitet. Kisela slatka kombinacija. To je u Europi se jede. Pa da, dobro, jede se. Ali nekako... Naša sarma, kako naša, to sad? Pa, med, naša med mogu poslije, to naša, naša, naša sarma koja će biti na festivalu će biti prava. Prava ogulinska sarma. Spomenuli ste da u planu imate proširiti ovaj festival, no međutim, ipak na ove tri lokacije i na ovih do sada potvrđenih oko 40 izlagača, velika je to priča. Koliko su ti izlagači zapravo poznati i koliko su... Koliko su interesantni publici koja će doći na taj festival? Pa, ne samo izlagači, znači, bit će šir... ja sad ne bih želio nabrajati sve izlagače koji će doći, jer da nekog ne bi zaboravio. Ali, recimo, tu će biti od proizvođača zelja nekoliko njih, pa će biti proizvođača sira, pa ćemo imati, recimo, jedna udruga Gačanka, koja se bavi rukotvorinama, također je udruga iz Saborskoga, koja se isto bavi rukotvorinama, tako da će biti tu i onoga Štiha i Ličkoga i našega, tu ima svega. Uh-huh. I jako je interesantno doći. Ja sam rekao da će se jesti i još nešto. Ove godine smo proširili, znači, naš reći ponudu. Ove godine će i se održava četvrti Sirkro festival. A u Ogulinu, ajmo reći, se održavaju kvalifikacije, znači regionalno takmičenje u kvaliteti sira. Mm-hmm. I znači bit će znači, ocjenjivanje tog sira, a pred kraj dana će biti i degustacija pobjednika i ostalih sireva. Pa ćemo recimo... Puno će se jesti u nedjelju onda. Oće. Velim, ne treba kuhati ručak. To je samo još jedan, nismo gotovi. Onda negdje u popodnevnim satima će biti i takmičenje naših ogulinki u izradi masnica. Masnica, ne znam da li znate što je, to je jedan tradicionalni ogulinski kolač, neću ulaziti puno, zato neću ga puno opisivati, zato da ljudi dođu da probaju. Ma ne, meni je samo problem što ovako rano ujutro pričamo o hrani, a ništa nisam doručkovala, to je najveći problem. Ali dobro, za kraj ovog prvog dijela emisije, koji vam je cilj ovog festivala? Cilj festivala, kao i uvijek, je promocija grada Ogulina, promocija lokalne akcijske grupe, odnosno područja cijeloga koje pokriva lokalna akcijska grupa i prepoznavanje našeg kraja kao poljoprivrednoga i na taj način očekujemo da ćemo i povećati turizam. Kad neko dođe u Ogulin, ima zaista što vidjeti. Počevši od Ivanine kuće bajki, jedan jedinstveni projekt u Hrvatskoj, pa do naših tri jezera, planine Klek, Bijele stijene, ma ima Švicarsko malo. Ima šta nema. Nema šta nema. Koga očekujete se na ovom festivalu? To jest, radi li se ovaj festival na razini nacionalnoj u smislu da to bude pravi turistički proizvod? Cilj je tako. Kad sam rekao da nam je cilj proširiti, malo se još više razviti, upravo to. Upravo to. Ove godine nismo, nažalost, uspjeli. Kandidirali smo se na nekoliko projekata. Evo, čak i Heineken smo se prijavili. Nisu još stigli rezultati, nažalost, natječaja. Pa ako stignu rezultati, a budu povoljni, onda ćemo to iskoristiti sljedeće godine. Super. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u drugom dijelu emisije Gost dana ovog jutra. Uz voditelja Lag Frankopana Vladimira Kubelku najavljujemo sjajan festival koji će se održati ove nedjelje i to u Ogulinu, a zove se festival Zelja i meda.
Hoćemo proći taj raspored. Sve započinje, čini mi se, u 10:30 i traje do... Pa, službeno započinje u 10:30, ali počinjemo u 9:00, kada se počinje prikupljanje sira, znači za ono što smo rekli, regionalnu tu našu izložbu sira, odnosno kvalifikacije za državno prvenstvo. Za Krofest. Sir Krofest. Znači, dolaze, organizira se za Ličko-senjsku, Primorsko-goransku i Karlovačku županiju. Počinju u 9:00, od 10:30 pa do 16:30 će biti ocjenjivanje toga sira, a iza toga degustacija. Sjajno. Službeno otvaranje će biti u 10:30, znači gdje očekujemo da gradonačelnik otvori ovaj samo događanje. Sve to skupa se, i ovaj festival se odvija u sklopu proslave dana grada Ogulina, koji je 14.9. i znači to je niz, jedna od manifestacija povodom dana grada Ogulina. E onda imamo sad dalje događanja, rekli smo na dva mjesta, nastavljaju se, izlagači će isto krenuti oko 9:00, imat ćemo program tako da će nam limena glazba sa svojim izvest nekoliko točki koje će, znači, za zagrijavanje, e, on, ajmo reći za ove malo starije, a za malo mlađe imamo Majoret Ples koje nam sa društvom Naša djeca, gdje je njihova voditeljica, gdje će oni izvesti svoje točke od najmlađih kategorija, onih tintilinića do 4-5 godina što imaju, pa do seniorskog tima. Također ćemo imati udruga Krstokljun će izložiti na nekoj površini 6 metara dužine svoje ptičice, pa ćemo vidjeti njih kako one izgledaju u tom dijelu. I onda ćemo doći lagano do ručka. Do one sarme, jel? Do one sarme, ogulinske sarme, koja, rekli smo, da je besplatna. E, onda idemo dalje kroz program gdje ćemo organizirati ovo takmičenje u Masnicama. To počinje negdje oko 16:40, 17 sati. Pa ćemo onda malo šifrirati te Masnice da se ne zna ko je, šta je, čije je. Jedna će se formirati komisija, vjerojatno sam ja ili ovako kao veliki gurman što se vidi. Mogu se i ja prijaviti, uopće nije problem. Može. Da, ako tražite. Može, evo, tražimo kvalitetne šane. Rado, nema ništa bolje od ocjenjivanja. I nakon te probe idemo sa degustacijama Masnice. Za to vrijeme sve skupa će se komisija za sire ocijeniti koji imaju najbolje, pa ćemo onda doći i s njima, pa će biti malo pikado i sa sirom. Mm-hmm. I večer ćemo završiti, ajmo reći ovaj dio kod Golubice, sa koncertom mlade jedne ogulinske grupe koje izuzetno, izuzetno lijepo pjevaju. Znači očekujemo od 20 do 22 njihov koncert. Cijelo vrijeme ćemo naravno imati animatora, muzika će naravno biti, bit će i ugostiteljske ponude, tako da je taj dio onda mi završili s tim. Ali za to vrijeme idemo, ovo smo rekli, ajde za ove na stare. Mladi kod, na prostoru Kralja Tomislava kod, ili kod crkve, tu će isto biti interesantno jer organiziramo aerobik za djecu, također će biti i kreativne radionice. Na kraju dana će biti izložba tih radova koje su djeca napravila, a najbolje radove ćemo također nagraditi lijepo adekvatnim pokrovom. I još jedno događanje, ajmo reći na trećoj lokaciji, koje to će biti u športskoj dvorani, udruga Sunce će organizirati dramsku predstavu Kad sam bio sam, jedna prekrasna predstava u kojoj, mislim da je 14 djece sudjeluje, a najmanje dijete će ima 4,5 godine. Sjajno, lijepo ste to onako zaokružili, za svakoga ima ponešto. Što biste rekli da je onako najbitnije da se recimo na ovom festivalu proba? Okusom i nešto da se vidi. Za ono možda nisu često u ogledu. Degustibus non discutandum. Ne, teško o ukusima govoriti. Nekome će biti, neko će se oduševiti sa armom, kao što ste se vi oduševili, ali tako. Biće proizvoda svakakvih, i suhomesnatih, i od meda, i od voća, povrća, svega. Teško je reći, iz Zagreba će nam doći ovi, kao ona licitarska srca prodaju, i one, već ono, kako se zove sad,
Teško je reći. Teško je reći koji mi je prst draži na ruci. Tako da, i ovo. Bez kojeg mogu. Ovdje, bez kojeg da, mogu. Da. Teško. Što se tiče zelja, s čime najbolje jeste zelje? Što biste rekli? Pa zelje je dobro u svakom obliku. Pa dobro, ali dobro. S čime najbolje paše? Ovo? Pa uvijek s mesom. Uvijek s mesom. Kojim mesom? Pa zna se. Svinjsko. Svinjetina je naš kraj. Okay, znači, ali onako, pogotovo onako malo suhoga, onako fino sa dima, pa malo sa zeljem, pa ali kako ste rekli, nisam ja ni žlučku. Idemo se vratiti još samo malo na ovaj med. Kombinacija meda i sira odavno je poznata, pa s obzirom da ćete degustirati sir, možda kakva preporuka i da se taj sir degustira i sa nekim finim medom, koji med je onako za ogulinsko područje najspecifičniji? Kod nas je najviše je Medun, odnosno to je naša udruga pčelara, isto ide radi na tome da se zaštiti taj med. Znači, isto ovako kako smo zaštitili zelje. Sjeme. Tako se radi na tome da se taj med zaštiti. A ima inače svega, livada, kesten, šuma. A po čemu je taj med specifičan? Kakvog je okusa? A gledajte, kako kaže, svako svoga konja hvali, tako i mi naravno hvalimo svoga. Rekli smo da smo u specifičnom zemljopisnom području, Ogulinsko-Plačanska udolina, mi imamo brda, planine, imamo sve i sve ima svoju mikroklimu. Čim nešto ima mikroklimu, znači specifična je i i proizvod koji dolazi iz te klime. Sir nije isti kakav se proizvede na području, ne znam, Karlovca ili Slavonije i Ogulinskog kraja. Pa čak ni u Ogulinu nije isti. Ja sam doktor veterine, pa onda sam jako puno probao, pa znam. Kada je neka iz planine gdje je trava drugačija ili ovaj koji je iz nizine, nije isti oko sira. Nije mlijek, nije sve. Opet velim, sve je stvar okusa. Neko voli šumski med, neko voli livadu, neko voli kesta, neko voli miješan. Da, istina. Imamo široku lepezu, pa onda evo, stavili smo sve na stol, pa ko voli nek izvoli. Nek proba i nek uživa. I nek uživa. Mislim da će imati razloga za uživanje. Slažem se s vama. Idemo na još jednu kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. U trećem dijelu emisije Gost dana ovog jutra uz po treći puta gospodina Vladimira Kubelko, voditelja Lag Frankopana. Pa sad već kad smo odradili jedan veliki komad ove emisije, najavili festival zelja i meda 9. rujna, što je ova nedjelja, koji započinje, rekli smo, negdje oko 9 sati kad već se kreće uskupljati i izlagači, i u sklopu festivala će se održati i 4. Sir Crow Fest, moći će dopapati malo i sira. Uz dobru klopu i cijelu organizaciju, svakako preporuka da nedjelju provedete u Ogulinu. Nije daleko, blizu je, pa eto, dođite. Naravno, nekima možda ipak i je daleko, ali u nekom trenutku se možda odluče baš doći. Bilo bi lijepo, recimo, vidjeti jednog Splićanina u Ogulinu na brzinu. Šta kažete na to? Pa bilo bi, ali jednu godinu, prije nekoliko godina imali, slučajno su se pojavila dva autobusa Koreanaca. Eto. A upravo u tom momentu je naš kud Sveti Jura iz Zagorja imao kako se nekada kesilo zelje. To je bio spektakl. Pa, zaista, dva puno naših Ogulinaca i gostiju i dva autobusa Koreanaca. To je bilo prekrasno za vidjeti. Oni su se gurali, to je njima bilo oni su to slikali, snimali, oni su ispitivali ono tamo šta se događa, kako se događa. Ali evo sad, ovako kad pričamo, sjetio sam se još jednu stvar. Između ostaloga, svega što smo nabrojali, postoji onaj jedan dio poučni. Znači, održat će se dva predavanja. Jedno predavanje će profesor Samir Kalit sa Agronomskog fakulteta održati predavanje u siru, dok će se o mjerama ruralnog razvoja, Lag Frankopan će održati predavanje o mjerama ruralnog razvoja, odnosno mjerama koje su ovog momenta na raspolaganju našim poljoprivrednicima, kako se kandidirati, gdje se kandidirati, kako se mogu pomoći i taj dio. Znači, u sve ovo što smo
nabrojali, ovo fino papanje je zabava, ovo ono, postoji još jedan i dio koji je, ajmo reći, znanstveni. Uh-huh. Znači, možemo nešto i naučiti. Moći će se ja i naučiti. Ja znam samo da se zelje gazi. Je li ima istine u tome? Nekada da. Eto. Nekada da. Što je Lak Frankopana? Pa Lak Frankopan vam je jedna udruga sa jasnim, sa usvojenim statutom, usvojenom strategijom, jasnim ciljevima razvoja ruralnog kraja. Znači, Lag Frankopan pokriva 10 jedinica lokalne samouprave, 3 grada, grad Ogulin, Otočac i Slunj i općine Busiljevo, Generalski stol, Tounj, Josipdol, Plaški i Cetingrad. Znači, to je površina od nekakvih 3000 km kvadratnih i 44-5 tisuća stanovnika. Koliko je udruga uspješna? Udruga je jako uspješna, sufinancira se sredstvima Europske unije, znači mi smo prošli na mjeri 202, prije, to je bila 13. i 14. gdje smo povukli oko 850 tisuća kuna, koje smo uložili, znači, u razvoj našeg kraja, a sada smo prošli na mjeri 19.2 i ovog momenta provodimo natječaje kroz mjeru 6.3.1 za male poljoprivrednike. Znači, Lag Frankopan je raspisao natječaj, 24 kandidata su se javila na taj natječaj i sad smo u fazi evaluacije. Do kraja godine će se raspisati još jedan natječaj za mjere 7.4.1, to su mjere za poboljšanje svega na ruralnom kraju, počeši od vrtića, groblja, škola i jedinica, znači mogu se javiti jedinice za lokalne samouprave, udruge i oni. Tu će biti isto podijeljeno oko 300 tisuća eura našim korisnicima, tako da i naravno radimo na projektima, evo ovog momenta, provodimo nekoliko projekata u suradnji sa drugim lagovima, u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje, zapošljavamo ljude, imamo četiri čovjeka zaposlena, imam dve kolegice koje su na porodiljnom. Znači, radi se na demografiji, radi se, i na radi tome se radi i na demografiji, radi se na tome da ljudi rade, da promoviraju, da se razvije taj ruralni kraj koji je izuzetno jako zapušten i ako se nećemo pokrenuti ostaćemo bez njega. Ali to zaista, to govorim, znači Lag Frankopan je osnovan 2011. godine i od tada radimo na tome. Borimo se puno puta i sa vitrenjačama, ali jer uvijek ima neko ko piše zakon koji bi mogao malo i drugačije izgledati, gdje bi se moglo. Lag je danas, ajmo reći ono kako kaže ono, diversifikacija, da se treba spustiti sa centralne razine na niže. I da ide, recimo, tako, ajmo reći, evo, to smo mi sad negdje u toj fazi. Ono što je nekada APP radio, on radit će i dalje, ali su prebacili dio odgovornosti na nas. Za kraj ove naše današnje emisije, festival zelja i meda ipak ima onako jedan suport, pa kome biste onako posebno zahvalili? Pa, naravno, kako smo i rekli, festival se odvija u dan, za vrijeme dana grada Ogulina, povodom proslavi, naravno da smo sastavni dio te proslave i naravno dobijemo i neku financijsku pomoć od grada. Tako da, naravno, zahvaljujemo se gradu Ogulinu. Također, jedan od suorganizatora je i udruga proizvođača i priređivača ogulinskog kiselog kupusa. I naravno svim članovima i predsjedniku udruge i svim članovima se zahvaljujemo na pomoći i suradnji koju ostvarujemo. Jer suradnja je dobra, bit će i bolja. Ha, sad teško da može biti bolja, ali dobra je, ajmo reći. Mislim da smo baš smo, ajmo reći, ekipa koja dobro radi i mislimo da možemo još samo mi svi skupa zajedno bolje raditi. Naravno, ja pozivam sve slušatelje, gledatelje TV i Radio Trenda, sugrađane Karlovačke županije i svih koji vas slušaju, naravno moje Ogulince i sve druge, dođite u nedjelju 9.9. rekli smo i bit će zaista svega za sve okuse. A mirise morate vidjeti. Ne smijemo ovo propustiti. Hvala vam puno što ste došli danas u Gosta dana. Hvala vama što ste me pozvali.